Predsjednik Izetbegović prisustvovao je ceremoniji na sarajevskom groblju, na kojoj je odana počast onima koji su poginuli u Drugom svjetskom ratu i u nedavno okončanoj 3,5-godišnjoj opsadi Sarajeva od strane bosanskih Srba. Vrativši se iz Daytona, predsjednik se nada da se mire sklopljene u Ohaju neće ponovno pretvoriti u rat kad zimi dođe kraj. Karadžić nije sudjelovao u pregovorima. Zastupao ga je srbijanski predsjednik Milošević. Karadžić je izjavio kako su Srbi dobro prošli, dobivši polovicu Bosne i više od 40 gradova, no istodobno smatra kako bi trebalo ponovno razmotriti neke dijelove sporazuma. Pritom misli kako bi sporazum trebao objediniti sve dijelove Sarajeva. Izvan televizijskog studija Karadžić se mora suočiti s bosanskim Srbima koji smatraju da je Daytonski sporazum neprihvatljiv. Najveći uzrok njihova nezadovoljstva zahtjev da predaju predgrađa podijeljenog Sarajeva Hrvatsko-Muslimanskoj federaciji. Studenti iz zapadnog predgrađa Iliđe protestirali su optužujući predsjednika Miloševića da ih je napustio kako bi sankcije protiv Beograda bile ukinute. Srpske republike Biljana Plavšić na beogradskoj televiziji Studio B plasirala interesantnu informaciju. Izjavila je da su bosanski Srbi dobili izlaz na Jadransko more, koji se zove Konavljanske stijene, a riječ je o stinovitu, teško dostupnu dijelu obale kojeg su zamijenili za Dubrovačko zaleđe. Inače, bosanski su Srbi nezadovoljni teritorijalnom podjelom Bosne. Najviše ih boli i osjećaju se prevarenima u slučaju Sarajeva, koje ostaje cjelovito i to u sklopu Bošnjačko-Hrvatske federacije. Oni su ovako ostavili Sarajevo kao jedno potencijalno žarište, možda za onaj moment kad se njima učini da bi opet trebalo iz nekih njihovih interesa da se pokrene rat. Biljana Plavšić je upozorila da je Karadžić potpisao Daytonski dokument tek onda kada je Milošević preuzeo odgovornost za zaštitu Srba u Sarajevu i obećao da će izgraditi novo srpsko Sarajevo, vjerojatno oko Lukavice. U međuvremenu u zapadnim i južnim dijelovima Sarajeva nižu se prosvjedi tamošnjih Srba. General Mladić izjavljuje kako njegova vojska neće napustiti Sarajevo, a list Naša borba danas na naslovnoj stranici objavljuje velik naslov Koljević umjesto Karadžića i general Gvero umjesto Mladića. Više stotina bosanskih Srba na mirovni plan iz Daytona. Na prosvjednom skupu u srpskoj četvrti Sarajeva Grbavici stanovništvo je još jednom dalo do znanja kako ni u kojem slučaju neće napustiti svoju domovinu. Moglo se čuti da će, ako treba, početi borbu protiv predaje grada Muslimansko-Hrvatskoj federaciji. Srpski general Ratko Mladić također je rekao slično. On se protivi povlačenju svojih vojnika iz srpskog dijela Sarajeva. Stanovnici se s njime slažu. Sarajevo također srpsko. Ne mogu nam samo tako oduzeti ovaj grad. To ćemo spriječiti. U svakom ćemo slučaju potpisati mirovni plan u Parizu, rekao je. Trenutačno mnogo toga navodi na razlaz između Karadžića i Mladića. Političku borbu koju je najavio Karadžić, on je već i započeo. Kako su pokazali današnji prosvjedi, borba će se uglavnom voditi oko predaje srpskih dijelova Sarajeva. Niti jedna druga točka mirovnog sporazuma iz Daytona nije toliko sporna. Ovdje je malo tko spreman prihvatiti taj gubitak. But at the moment Karadžić is squeezed between Milošević and people from the suburbs of Sarajevo, which are under Serbs control. So Sarajevo could be the hardest part of the Ohio deal implementation, because the president of Serb Sarajevo war presidency said last night that they would defend their city by all means, including military as well. At the same time, though, Mr. Karadžić now becomes something of a loose cannon, because by even stirring up controversy over those suburbs of Sarajevo, it's already started a series of demonstrations there. Yes, 2 days in a row, Bosnian Serbs have been demonstrating, and they will continue demonstrating in the days ahead. Basically, Karadžić has to step down and leave politics due to the Ohio deal, because he is wanted for war crimes by the Hague Tribunal. So if Karadžić doesn't want to be sent to The Hague, which is likely to happen, maybe he would be able to stay as a leader of his political party, but also not for a... Karadžić maintains the status of Sarajevo has not been solved, and comparing the situation to the Israelis and the Palestinians, he predicted international peacekeepers will have to be in Bosnia for 5 years or more. Administration officials note Karadžić has signed off on the agreement in full, and they say U.S. peacekeepers will be on the ground in Bosnia for approximately a year. Vojni čelnik bosanskih Srba Ratko Mladić prvi se put pojavio u javnosti od potpisivanja Daytonskog sporazuma.
General je dao do znanja da će se usprotiviti jedinstvenom Sarajevu pod nadzorom bosanske vlade. Kaže kako ne mogu dopustiti da njihov narod padne pod vladavinu koljača. Treba pronaći novo i pravedno rješenje. To je oštar uvod u političku stvarnost na Balkanu. Budući da je optužen za ratne zločine, Mladić nije mogao prisustvovati dejtonskim pregovorima. Milošević probleme očito rješava jedan za drugim. Ovog je puta svoju poruku uputio Srbima u Sarajevu. Ja želim da iskoristim ovu priliku da se posebno obratim građanima Sarajeva. Nema nikakvog mesta ni za strah, ni za uznemirenje. U prelaznom periodu bit će dovoljno vremena da se sve želje usklade sa mogućnostima. Jasno je da je rat završen. Treba izbaciti sa scene misaoni mehanizam ratnih okolnosti. Treba početi da se razmišlja na način na koji će se organizovati mir, uz angažovanje čitave međunarodne zajednice, uključujući naravno i pre svega i Saveznu Republiku Jugoslaviju. Ja sam siguran da ćemo mi uspešno rešiti mnoge brige, mnoge, rekao bih, opravdane brige građana srpskog dela Sarajeva. Mislim da oni treba da imaju poverenje i u nas i u međunarodnu zajednicu da će to tako biti. Desetine kamiona i automobila sa prikolicama odlaze van ovog područja na teritoriju koju Srbi kontrolišu. Iako je najavljeno da će organizovano iseljavanje započeti danas u podne, autobusi nisu primijećeni, što strani izvještači komentarišu nepovoljnim vremenskim prilikama. Jedan od izvještača Associated Pressa kaže da će masovna evakuacija sarajevskih Srba, ukoliko do nje dođe, biti jedno od završnih poglavlja rata, koji je i započeo, dodaje on, zbog želje Karadžićeve Srba da se velikim pomjeranjem stanovništva stvore nova etnički jedinstvena područja. Naredbu za evakuaciju komentarisao je portparol UNHCR-a Kris Janovski, ljutito optužujući srpske lidere, a prije svih Karadžića, da pokušavaju pokrenuti masovni egzodus, ovaj put sopstvenog naroda. A da je stanovništvo ozbiljno shvatilo naredbe svog rukovodstva, govore i snimci načinjeni na groblju iz kojeg iskopavaju svoje mrtve. U svojoj izjavi Janovski također kaže da dobar udio u manipulacionoj kampanji stvaranja psihoze ima i srpska televizija, koja od stanovništva uporno traži da napusti svoje domove. UNHCR neće pomagati odlazak Srba jer se odlazak ljudi odvija pod pritiskom paljanskog režima, bio je kategoričan Janovski, izrazivši nadu da će barem mali dio Srba iz Vogoše, primora nepogodama, morati ostati u stanovima i sutra se uvjeriti da je njihov strah od ostanka bio bezrazložan. Da taj broj bude zaista minimalan, brinu se srpski ekstremisti koji za sobom ostavljaju spaljene kuće, stanove i javne objekte. Budi sve na reakciju, kakva je naša država, pogana. Eto ti, eto kako smo mi Srbi, eto kako smo mi Srbi. Bosanski Srbi dalje nastavljaju bojkot mirovnog procesa, stoga je zapovjednik KFOR admiral Leighton Smith zatražio od komande NATO-a u Briselu da se ni u sljedećih 48 sati ne ukinu sankcije srpskom entitetu, saopštio je general William Carter. Ovo odgađanje će admiralu Smithu i generalu Walkeru dati vremena da procjene da li će se bosanski Srbi pokoravati odredbama mirovnog sporazuma. Sudeći prema izjavi generala Cartera da nije planiran skori sastanak zajedničke vojne komisije. Prema ovom sporazumu se podjela u gradu. Kako će se uistinu postići jedinstveno Sarajevo? Živjeli smo ovdje zajedno 1000 godina. Moramo održati Sarajevo kao višeetnički, multikulturalni i tolerantni grad u kojem ćemo svi mi živjeti. Zato nam je potrebno dosta vremena, no da bismo to postigli, potrebna nam je brza provedba ovog sporazuma.